Kako može zapravo Hrvatska domovina postati vrhunska? Da li mora razmišljati da li treba ulaziti u Europsku uniju ili izlaziti iz nje, nego nešto sasvim novo da ima u svome životu? Što želim reći? Mi smo svakako svi građani Hrvatske, onda i svi Hrvati različiti. Svaki čovjek je različit od druga, muž i žena pa su već različiti, pa se zato svađaju. Dakle, normalno da imamo različite ideje, ideologije, različite poglede na svijet, da različitost naše vjere, uvjerenja, saznanja, izobrazbe, formacije i tako dalje, bezbroj stvari. Različite smo i dobi, stariji i mlađi, različite smo krajeva, Slavonija, Dalmacija, Lika i tako dalje, Istra, Zagorje, Međimurje, različiti smo. Ali ono u čemu se svi možemo složiti, u čemu smo, dakle, totalno svi, baš svi, 4,5 milijuna Hrvata, dakle, i građana s nama, to je Hrvatska kao domovina. To znači, Hrvatska je zapravo dom u kojem smo svi mi koji smo tu u toj domovini slobodni. Nama tu ne može nitko diktirati izvan nas. Nitko od pograničnih država, nitko od Europe, svijeta ili tko. Tu smo mi svoji. I, dakle, domovina Hrvatska je naša kuća. Kuća kako ateista, tako agnostika, kako vjernika, tako kršćana, tako nekršćana, kako drugih religija, tako katolika, svih nas. Kako oni koji su dobri, tako oni koji su zločesti. Kako oni koji su ranjeni, tako i oni koji su možda bili zločinci. Ali Hrvatska je domovina svih nas. Dakle, ono u čemu se mi svi možemo složiti, to je Hrvatska. Drugo, da bi nam u nekoj kući bilo dobro, naravno da ćemo se svi truditi da imamo i struju, i plin, i vodovod, i kanalizaciju, da nam bude uredno, dobro, čisto. Ono dakle po čemu mi svi opet se možemo savršeno složiti u Hrvatskoj, to je da svi idemo samo za jednim. Kako da uredimo politiku, vojsku, policiju, kako da uredimo znanstveno istraživanje, kako da uredimo fakultete, sveučilišta, kako da uredimo škole, osnovne i druge, kako da uredimo vjeronauk, kako da uredimo crkvu, kako da uredimo vjeru, kako da uredimo dakle agronomiju, kako da ljude, seljake, radnike, kulturne djelatnike. Dakle, kad mi to sve temeljito po zakonu, jednom pametnom zakonu, po pravnom jednom pravilu uredimo da nam to dobro funkcionira, da ćemo biti sretni. Drugim riječima, sreća nas Hrvata, sreća nas u domovini Hrvatskoj, u državi Hrvatskoj, nije u tome da idemo gledati hoćemo li sa Srbijom ili sa Bosnom i Hercegovinom, sa Mađarskom ili sa Europom, sa Amerikom ili s kime. Ne, nego da li smo mi unutra zajedno. Jer čim neka vlast, a sad dolazi upravo nova vlast, ako ona uspije vidjeti to, dakle, kako je naša sva snaga u našem zajedništvu, u tome da se složimo jedno, ajmo napraviti jednu novu, krasnu, zajedničku Hrvatsku. Ajmo da svi budemo zadovoljni u tom jednom, da nam je dom uredan, dom je čist, dom radi po pravilu. U domu našem nema lopova, nema korumpiranih, nema onih koji samo teže da steknu novaca, nego jednim drugima pomažu. Samo da sjetimo, idemo raditi na tome, da nova vlada radi samo na tome. Ne da radi na tome samo da bude socijalno pitanje u redu. Ne, jer treba zaraditi za to socijalno pitanje. Naglašavam da promatrao sam već 50 godina kako je to u Njemačkoj bilo i po cijeloj Europi. Stalno su se izmjenjivale dvije vlade. Kršćansko-demokratska i socijalistička. Kad god je država bila siromašna, a to je obično kad je bila socijalistička vlada, onda oni su socijalno pitanje dobro rješavali, pokušavali, ali zato nisu imali novaca, osiromašili cijelu državu. I tad su ljudi glasali za ovu demokratsku, dakle, kršćansko-demokratsku, da ona ponovno donese bogatstva. A onda nakon 2-3 mandata, dakle, kad se obogatili, onda su opet ove druge, jer opet nije bilo riješeno pitanje socijale. Drugim riječima, kad bismo imali u Hrvatskoj jednu vlast koja bi znala dobro uskladiti i rast, dakle, naših proizvoda i socijalno pitanje, su imali genijalnu državu što nema nitko u Europi. I kad bi ova vlast uspjela, dakle, tako to napraviti, složiti nas u jedno, oni bi dobili bar 10 mandata još jedno za drugim. Jer ono što nama u Hrvatskoj treba, to nije to da se sad mi razlikujemo, ovi su, ne znam ja, djeca komunista, ovi su djeca zločinaca, ovi su djeca žrtava, ovi su djeca ustaša, ovi su djeca ovih, ne, nego svi smo jedno.
Napravimo svojim, svojim ovim pokojnima, pa kakvi god bili, napravimo im križeve. Zaželimo da oni koji su učinili zlo, da im Bog se smiluje, da dođu u nebo. Zašto ne bi se Hrvati bili u nebu? Napravimo onima koji su od žrtve, da zbilja im Bog naplati stostruko i da budu i oni u nebu. Ali dajmo mi sada krenimo jednim novim putem. Nije važno tko je tko, kakav je tko, nego da li radi na zajedništvu.